O druga mlađa večera i pohod za vlada je ona. Što neće ti se? Udarica mlada, mlada vojeđanka na Milona u Pletenicama. I ovaj... Udarica može čitamo ovo. Leki. Leki. Ok, mogu da čitamo drži. Evo vam kaže. Drugarici i drugovi, dami i gospodo, okupili smo se ovdje na dan pobjede nad fašizmom u znak sjećanja na sve žrtve te suvremene ideologije. Nažalost, fašizam nije povređen to leto maja 45. Samo je prikriven čekao pojedan trenutak i svjedoci po tome unazad 20 i kusu godina kod kuće, ali također i širom sveta. Zato da bi svojih unuka moramo nastaviti borbu naših dedova da bi uništili pada fašizam, svu